sa velikom pažnjom očekuje se ulazak prve jedinice. Prvi puta u Hrvatskoj, posle dugo desetljeća, nailaze vojnici koji podsjećaju svojim odorom na slavu oružja hrvatskih ratnika stoljećima diljem Europe. Evo nam i prvog odreda takozvanih plavih beretki, a kao posebna pojedinost vidite na lijevom krilu u lijevoj vrsti svaki drugi vojnik je djevojka. Moderno, supermoderno naoružani, opremljeni. Njihove uniforme, njihovu opremu već smo vidjeli i navikli smo na njih na ulicama naših gradova. Slijedi predstavnički odred Zbora Narodne garde u maskirnoj odjeći, koji privlači opću pažnju. Mirno! Slovesno prisegam, da bom branil samostojnost, neodvisnost, svobodo in ozemeljsko celovitost, moje domovine Republike Slovenije, Ovdje se radi o čistoj srpskoj armiji. Pod parolom milicija SAO Krajine mi smo formirali ovdje i srpsku vojsku. Nema četnika, nema ni partizana. To što su se za vrijeme Drugog svjetskog rata naši ljudi podijelili na dvije strane i vodili bratoubilački rat, mi to danas ne dozvoljavamo. Ovdje je samo čisto srpska vojska. Ja sam se dugo godina borio protiv komunista, ali niko ne može mene da optuži da sam četnik. Ja sam samo Srbin kao i ostala vojska ovdje. Što se tiče njihove borbene spremnosti i njihovog naoružanja, mi imamo najsavremenije oružje koje je dostupno. Imamo to sve. Njihov stepen obučenosti je sigurno daleko ispred stepene obučenosti ovih HDZ-ovskih snaga. U to sam apsolutno uveren. Imamo naše obavještajne službe koje rade na tome i mogu vam reći da oni za nas ne predstavljaju nikakav problem. Ovdje smo dobrovoljno, svojom dobrom voljom. Prolazili smo sve vježbe do sada, gađanje.
Pa recite mi, kako život onda, bez diskoteka, bez kafića? Pa dobro, naučili Može smo, se sve. baš do sada. Sve skupa Ostane. se može.